Teatar ITD već 4. godinu radi svoj program prema smjernicama i koncepciji kulture promjene, tako da i ova godina neće u tom smislu biti nikakvo veliko iznenađenje, osim što ove sezone naravno predstavit ćemo nova imena i računamo da ćete ih brzo upamtiti i da će i sami nakon toga imati i neke druge uspjehe osim u Teatru ITD. Prvo što nas očekuje to je Via Negativa, odnosno predstava Out. Via Negativa je kazališna grupa sa redateljem Bojanom Irbanovcem na čelu, s kojim mi već surađujemo od 2005. godine i ovo je sad naravno jedan malo krupni koprodukcijski oblik. Naime, mi smo koproducenti zajedno sa tom grupom njihove nove predstave koja je nastavak 7-godišnjeg istraživanja te grupe. To je što nam je prvo. Zatim Damir Bartol Indoš, odnosno njegova grupa Kugla, će također imati novu predstavu u Teatru ITD, Teretni čovjek, ali ovaj puta u programu No Jazz Festivala, što je vezano za sadržaj same predstave i njezin oblik, ali i za jednu produkcijsku odluku Damira Bartola Indoša da na neki način se izmjesti iz repertoara Teatra ITD i stavi u program muzičkog salona, što svakako je isto tako dio naše koncepcije u kojoj smatramo da svi programi unutar studentskog centra, odnosno ovog kulturnog prostora, zapravo jednakopravno i ravnopravno dijele i prostore i programske smjernice i dio su jedinstvene ponude studentskog centra, odnosno kulture promjene. Imamo 2 suradnje, odnosno koprodukcije sa udrugom Kufer, s kojim smo također već surađivali. Ovaj put to je predstava Darija Harjačeka, pijanistica, i to po tekstu Elfride Jelinek, koja svi znamo je rijetko igrana u Hrvatskoj, što naravno će biti jedan doprinos Teatra ITD i tome da se sa tom velikom spisateljicom dramskom ipak netko i ovdje bavi. I još jedan projekt gdje je redateljica Renata Krivačić, naša Argentinka, koja radi predstavu, naravno Argentina, a ne Brazil, i koja će biti jedan, rekla bih, multimedijalan projekt. To je sve do kraja ove godine i naravno u Velesemu kulture u kojem će biti jako puno i nadamo se vrlo značajnih kazališnih i izvedbeno-scenskih projekata, jer nam je tema Europa, pa ćemo imati i goste i nezaobilaznog Mirana Kurspahića, koji će tada opet izaći s jednom premijerom predstave koju radi Carstvo radosti. U nastavku sezone čeka nas naravno pregršt drugih programa. Nismo zaboravili ples, ali ovaj puta nisu koprodukcije u pitanju, nego baš produkcije Teatra ITD. Kako smo se bavili operom prošle godine, ove godine smo se odlučili baviti baletom, pa imamo narudžbu baleta, dakle praizvedbe baleta, i to skladatelja Gordana Tudora, koji će koreografski raditi zajedno sa Natalijom Manojlović. I očekuje nas predstava Irme Omerzo, također plesna. I naravno koprodukcija s Eurokazom koju opet nastavljamo, gdje nam je Eurokaz koproducent, bit će prikazano, to je veliki comeback, bi rekla, Zlatka Burića Kiće sa predstavom koju svi jedva čekamo da je vidimo, ali i zbog toga što on kao začetnik i Kugle nije zapravo dugo ovdje radio kao baš autor, možda kao autor naravno, jer i njega zapravo na neki način kultura promjene smatra je vratila, barem kao izvođača, zahvaljujući predstavama Damira Bartola Indoša, a ovaj puta tema kojom se bavi je smrt i predstava će se zvati Knjiga mrtvih. Imena koja mislim da bi
bilo vrijedno zapamtiti, jer ćete ih sigurno nakon nekog vremena zapamtiti. To su svakako neizbježni Miran Kuspahić, to je Rona Žulj, Irena Čurik, Marina Petković, Ivan Plazibac, kojeg također već znate, Natalija Manojlović, Gordan Tudor, Dario Harjaček, s kojim smo vas već isto također upoznali. Dakle, to bi bila jedna sada, ne možemo reći doduše generacija, ali jedna grupa novih ili ne tako novih imena kojima ćemo se ove godine baviti. Što se ansambla tiče, naravno ovdje i dalje sa nama Ana Karić, bez koje mislim već desetljeće Teatar ITD ne bi bio to, niti bi mnogi redatelji, pa uključujući i mene i Bobu, a kasnije i Olivera Frljića i druge, možda tako uspješno išli naprijed da mi je iskazala podršku i interes rada sa mladim ljudima i na tome smo joj beskrajno zahvalni. Ovdje je naravno i Nataša Dangubić, i dalje Suzana Brezovec, Lana Barić i Judita Franković. Tu su još sa nama Dejan Krivačić, Svenja Kir, nanovo Nikša Marinović, Damir Bartol Indoš i to je to. I očekujemo da ćemo možda još uzeti jednoga člana. Teatar ITD kada je bio, zapravo cijeli SC, odnosno kultura, moglo bi se reći u svojim zlatnim godinama, bila je jedno eksperimentalno područje u kojem se zaista hrabro ulazilo u nova područja i tako dalje. To je nešto, to je korijen na koji smo se naprosto vratili, ništa previše novo. Kod nas je bila jedna nova okolnost da je to bilo jako sporo prepoznato, ali to je isto za očekivati jer uvijek su oni koji prate sporiji od onih koji idu naprijed. Za eksperimentiranje u svakom pogledu smo otvoreni, ne samo programski nego i organizacijski. Tako da prošlogodišnji eksperiment uvođenja zapravo teoretičara i čovjeka sa iskustvom iz teorije na mjesto producenta, odnosno voditelja Teatra ITD, nažalost nije uspio, ali to je bio isto tako jedan legitiman pokušaj ili proba da se vidi da li to nešto pridonosi ili da li bi to moglo na neki još drugi način unaprijediti stvar. Mi naprosto idemo dalje kao što smo išli do sada. Koncepcija je vrlo jasna i mislim nije nikakvo izdvajanje potrebno ili mijenjanje na kraju konca. Što se tiče toga, kultura promjene jednostavno već samim svojim konceptom ne prihvaća individualiziranje, jer timski rad kojim se svi okolo hvale zapravo podrazumijeva zaista timski rad. Prema tome, bilo koja individualizacija znači isticanje jedne osobe između ostalih, što uvijek nije realno jer nije naprosto moguće. Cijelu stvar promijeniti, održati može samo tim ljudi. Što se tiče ponude programa kulture promjene, dakle studentskog centra u svakoj djelatnosti, mislim da je teško usporediti s nečim drugim u Zagrebu. Dakle, bez sumnje upisan je na kulturnu mapu, ima svoju specifičnost, ima svoje prednosti i to se prepoznaje. To je možda sada vezano uz generacije, tako treba biti. Naime, ovo je prostor studentskog centra, tu se očekuje da će svaka generacija naći svoj interes u tome. Prema tome, ovo sve što se ovdje događa rade ljudi, većinom, koji su jednako tako mladi, novi na sceni i znači logično je očekivati da će generacija doći vidjeti što je generacija radi ili kako razmišlja o bilo kom pitanju kulturnih programa i produkcija. Prema tome, kao i svaka kulturna institucija, trudi se ponuditi što kvalitetniji i raznovrsniji program, ali naravno zadržati svoju autohtonost ili prepoznatljivost na kojoj mislim da jesmo. I samo ovaj prostor mislim da je zaživio i da zaslužuje to da se ljudi, da mu ljudi dođu, a i da ljudi zaslužuju jedan takav opušten, relaksiran i zanimljiv prostor.